prva srijeda u ožujku nije bila iznimka od pravila u Porta Novi. Portastična srijeda, posebne cijene za sve one koji odluče sredinom tjedna doći u Porta Novu i šopingirati. Znate da je portastična srijeda? Da, znamo, zato smo i došli naravno i idemo posjetiti malo Schuster i Nike i kup neke tenisice. Znači, ima popust i onda ćemo vidjeti šta je najpovoljnije. Ciljano ste došli. Pa vidjeti čisto šta ima malo, ubit vrijeme. Jeste našli što ste tražili? Pa tek smo došli, pa vidjet ćemo još, ali vjerojatno hoćemo. Ciljano, da. Pratite? Obavezno, svaki mjesec. Jeste našli što ste tražili? Imam pune ruke vrećica, tako da sigurno jesam. Jeste zadovoljni s popustima? Jesam, uvijek. Ovdje uvijek nađem odlične stvari za odličnu cijenu. Vi znate da je portastična srijeda i da su popusti? Znamo. Zato ste i došli? Da. Jer imate ciljeno nešto što želite kupiti? Ne imam ciljeno, samo ovako da vidim šta ima, ako mi nešto dopada, uzela bi. Jeste došli zbog popusta? Pa najmanje zbog toga, šalim se. Pa ono, malo potrošimo novac tak na odjeću i uglavnom na to. Da li znate da je portastična srijeda? Da. Pratite? Pratim, da. Jeste našli što ste tražili? Pa još tražim, ali veliki je izbor. Jeste zadovoljni s popustima? Jesam. Nakon portastične srijede, petak je također bio dan kada je Porta Nova odlučila darivati. I to svoje sugrađanke u povodu Međunarodnog dana žena. Izveli smo se sa unucima u slastičarnu i tamo smo se počastili. To je bilo sad za 8. mart, nas je častio deda. Ja nažalost nisam, jer moj suprug je bolestan i nije mogao da mi ništa priušti, ali pusu sam dobila. A što kažete da i Porta Nova časti žene? O, to je nešto fenomenalno i ništa nisam iznenađena jer tu često budem i znam da uvijek nešto se spremi tako. Da vam budem iskrena, samo mi žene čestitaju znači ovaj dan žena, pa gdje su ti muški uopće, ne znam. A što kažete da i Porta Nova žena časti? Pa prekrasno, pa lijepo. Inače kupujemo sve u Porta Nove. Ali ste dobili nešto za dan žena? Joj, jesam slatkiš, da. Slatkiš, evo za sad planiramo se malo počastiti tu gore u Valdigeru, malo sjesti, evo, malo s djecom. Pa, a što kažete da i Porta Nova časti sa slatkišima? Predivno, to je odlično! Osim šopinga ovoga vikenda u Porta Novi mogli ste učiniti i dobro djelo, jer bila je održana još jedna u nizu akcija dobrovoljnog darivanja krvi u organizaciji Porta Nove Gradskog društva Crvenog križa Osijek i Kliničkog zavoda za transfuzijsku medicinu KBC-a Osijek. Mate, je li vam ovo prvi put da dajete krv? Hvala Bogu, nije treći put. Kako je to iskustvo? Super, lijepo iskustvo, svakom bi preporučio da dođe. Kako ste se vi odlučili prvi put doći i dati krv? Pa ne znam, tu isto u prolasku vidio da je akcija i eto, došao i pomogao doći dati krv. A baš prikladno vremenskim prilikama i temperaturama koje rastu, u trgovine u Porta Novi su već stigle nove kolekcije, koje najavljuju topliju proljetno-ljetnu sezonu. Od dnevnih, poslovnih do večernjih kombinacija. Nove kolekcije nude komade s kojima ćete ovoga proljeća blistati punim sjajem. I pravo su osvježenje nakon sive zime. Za svoje posjetitelje Porta Nova je isplanirala najbolju rođendansku zabavu koja će trajati čak 2 dana i to 23. i 24. ožujka. Kako priliči ovakvom shopping centru, u Porta Novi vas očekuju nezaboravan provod uz predstave, balon majstora i face painting za djecu. Preko Portoša koji će slučajno odabrane posjetitelje častiti besplatnim shoppingom, pregršt iznenađenje i nagrada kupce i posjetitelje, najukusniju rođendansku tortu, shopping s popustima te kao vrhunac subotnje rođendanske večeri, besplatni koncert glazbenika koji posljednjih godina niže uspjeh za uspjehom. Miljenika ženske publike, Ivana Zaka. A kao zagrijavanje za onaj rođendanski vikend, idućega vikenda u subotu 16. ožujka od 21 sat u Lakija kasinu očekuje vas koncert Nede Ukraden.